Bajkoviti otok odavno je dom mnogim umjetnicima, a ovog našeg mnogi nazivaju zločestim dečkom hrvatske modne scene. Ime mu je Toni Rizzo, a u idućim minutama saznaćete zašto je idealni promotor Hvara i ultimativni glas hvarske urbane generacije. Ako ste čuli za hrvatsku modu, čuli ste i za Tonija Rizza, uspješnog mladog dizajnera koji već više od pola života oduševljava kreacijama, istodobno promovirajući ljepote rodnog Hvara. Je li Hvar tvoja najveća inspiracija? Pa naravno da je Hvar, Hvaran i stari život Hvarana. Uvijek imam nekakve te starinske priče. Htio bih pobuditi u ljudima tu nostalgiju za tim starim vremenima. Ja sam iz jedne stare hvarske obitelji i želio bih da Hvar opet bude kao što je bio nekad u 50. i 60. godinama kad su sve zvijezde posjećivale Hvar, kada su gosti bili toliko prekrasno obučeni da smo mi svi, ja kad sam bio mali se još sjećam u 80-ima, kako su ljudi izgledali po toj rivi, mi smo se svi okretali za njima, svi su izgledali kao da su izašli iz nekog filma. I ja bih želio da to opet bude tako. Što turiste najviše privlači kod tvoje odjeće? A turiste možda najviše privlači taj moj stil. Ja jako volim kombinirati puno uzoraka, boja, ta jedna moja mediteranska svježina možda najviše. Na što si najviše ponosan kad je tvoja odjeća u pitanju? Najviše sam ponosan na to što mi se gosti, evo ja sad 16 godina već radim, imam svoj studio i što se gosti stvarno svake godine kad se vrate u Hvar, vrate se prvo tu u Buč da bi imali robu za izaći van. Super. A je li imaš neku onako prefora anegdotu sa gostima koji dolaze kod tebe kupovati odjeću? Pa imam super sa dvije Zagrebčanke koje su tu došle i znači one nisu znali da sam ja gazda, ni ko sam ja, ništa. One dvije su ušle u dućan. Kako ja uvijek radim bos, znači ja kad dođem na Hvar, u 6. mjesec, ja se skinem bos i ja se do 11. mjeseca ne oblačim. I ja sam bio bos, oni su meni gledali te moje noge, ono kao s gnjušanjem. I govori oni meni, kaj vama vaš gazda dozvoli da vi radite bosi u dućanu? Znači, ja sam njih samo ovako pogledao malo preko oka i govori ja njima, ja vam se sad mogu skinuti gore. I pobjegle su njih dvije. U svojoj bogatoj karijeri Toni je odjevao najpoznatija imena, a njegove nove kolekcije dostupne su isključivo na Hvaru. Razlog je taj što nekako ja radim robu baš za Hvar. I mislim da najbolje funkcionira u Hvaru, a cijeli svijet je u Hvaru ljeti, tako da nema potrebe da idem iz Hvara. To znači da nema šanse da ti ikad igdje živiš osim na Hvaru? Pa nema šanse, sigurno se ne bi negdje maknuo ni zbog najboljeg posla 4 mjeseca u Hvaru, ostatak u Zagrebu, malo po svijetu i to je super život. Zašto je Hvar najbolje mjesto za tebe na svijetu? Moja nona uvijek govorila, ne hodu gore mjesto od svojega. I ja se ne mičem iz ovog.